Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Poznati su svi počasnici 10. izdanja Međunarodne kuće slave borilačkih vještina i sportova, čija će se svečana gala večera održati 28. srpnja i to pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića i grada Splita. Ovaj iznimno cijenjen sportsko-društveni događaj ove će godine upriličiti 10. jubilarni izbor novih počasnika u svijetu borilačkih sportova i vještina. Riječ je o vrlo prestižnom priznanju kojeg je do sada primilo preko 100 počasnika iz 43 države svijeta. A sve nam je u razgovoru otkrio bivši borac i promotor Međunarodne kuće slave borilačkih vještina, Hrvoje Znaor. U vijestima televizije Dalmacija pozdravljam bivšeg borca, a današnjeg promotora kao i organizatora International Hall of Fame-a kuće slavnih borilačkih vještina. S nama u studiju Hrvoje Znaor. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Od ovih funkcija, evo, ni ja sama više nisam znala kojim redoslijedom da idem. Prije svega, toliki dugi niz godina za redom organizirati borilački kamp, odnosno kamp borilačkih vještina, ali i samu večer anđela, noć anđela, kakav je zapravo osjećaj, ipak sad je iza vas jedan jako, jako dugi put i niz laureata. Hvala što ste nas pozvali u studio i što možemo prezentirati ovaj dio. Pa evo, generalno 25 godina radimo borilačke kampove i uspješni smo na tom polju jer imali smo i razno razne evropske svjetske kupove, službena prvenstva svijeta u hrvanju, u greplingu i slično. Danas smo otišli korak dalje, džiu-džitsu naravno, otišli smo korak dalje prije 10 godina u stvari kad smo organizirali temeljem dobivene licence Atlantic City-a međunarodnu prvu kuću slave 2012. godine u Imperium klubu. Puno tih kriterija je trebalo ispuniti i evo, godina po godinu, mic po mic, došli smo do 10. obljetnice, ponosni, zadovoljni, iscrpljeni, frustrirani, sve se može to skupiti u jednoj rečenici, ali ono najbitnije je što je ovo jedan sportsko-društveni događaj, objedinjuje velika borilačka imena poput Alistaira Overema, Ray Sefa, Ernesta Hosta, Samija Shilta, mnoge druge, bili hollywoodski glumaca, Bill Wallace, Jason Statham i ostali koji su bili tu, Don Regan Wilson, a pomažemo već četvrtu godinu za redom našim anđelima, udruzi koja skrbi o djeci s najtežim poteškoćama u razvoju, na što smo posebno ponosni i evo šaljemo i ovim putem veliki pozdrav. Krenit ćemo onda redom, jel može? Pa ćemo krenuti od samog kampa i kako će to izgledati ove godine. Znamo da je prošle godine bio Avinardija, da su bili fantastični ti kampovi i sve ono što su zapravo donijeli zanimljivosti i neke stvari koje zapravo ne možemo vidjeti svaki dan, kako se obraniti i sl. Pa intencija na ovim kampovima je da majstori različitih borilačkih vještina prezentiraju svoje stilove i na taj način pokažu široj populaciji i svim učesnicima na kampu kako izgleda taj jedan stil. Kung fu, judo, džiu-džitsu, brazilske džiu-džitsu, razno raznih stilova. Naravno, Avinardija je samo jedan od njih. Ove godine nas raduje da je tu jedno veliko svjetsko ime stvajač, Gloria, Pride, jedan od najpoznatijih, najjačih boraca svijeta, najpoznatijih UFC-u, Alistair Overeem, koji je već postao prije dvije godine član kuće slave. Međutim, on je i zaslužio zbog svog osobitog rada da bude ambasador i promotor. Pomaže nam u tom dijelu priče. Radit ćemo s njim dva kampa, jedan u Dubrovniku za pokojnog Maru Peraka i za naše anđele, a drugi kamp isključivo za naše anđele tu u Splitu, u dvorani na Visokoj. Teško je to sve zatvoriti, dovući ta imena, organizirati to na visokom nivou, trajati godinama, iziskuje prvo ogroman trud, drugo velika financijska sredstva. Tu smo dosta limitirani, ne možemo se, i šupljega u prazno, volim reći, ali evo, hrabri ne odustaju, što se kaže, glavom kroz idemo. To mi je neki dan rekao jedan novinar, pa evo, povodom te izjave, citiram sad njega. Moram priznati da se radi već o jednom i takvom brendu, posebno na ovom našem području. Ipak, to su naravno i ova, evo, sva slavna imena koja smo imali priliku do sada čuti. Zanima me koliko je onda borilački sport zapravo upravo ovakvim događajima unaprijeđen na našem području? Pa, borilački sport kao supstanca je potreban u društvu, prije svega zbog razvoja fizičkog, psihičkog, psihološkog profila osobe. Od malih
malih nogu do ne znam, odraslog čovjeka. Dakle, treba raditi na sebi konstantno i svaki borilački sport treba iz njega izvući ono najbitnije, najbolje, a to je biti zdrav. Kao i u svakom sportu. Borilački sport je specifičan, svaki borilački sport ne favorizira ni jednu vještinu, naravno, jiu-jitsu je meni pojam, a zbog toga što ovisite sami o sebi. U tom smislu razvijate neke druge vještine, malo istaknutije kako na nekim drugim poljima, i radite puno na sebi. Jer jednostavno, ili jeste ili niste na tatamiju, koji je borac. A s druge strane, imati sve te borce, prikupiti ih, dovesti ih tu, da rade s vama, da treniraju s vama, morate imati neku reputaciju, neki imidž, krenuti iz nečega. Naravno, mi kad smo krenuli, nismo znali gdje to vodi. Jiu-jitsu klub Uragan stoji iza toga i kaže vam, krenuli smo prvo kao nas, skupina par pojedinaca koji smo išli, ono, laganini u tu priču, su 20-30 ljudi, pa onda kamp po kamp, turnir po turnir, bilo nas je po par stotina, pa po 20-30, nebitno, nismo odustajali, radili smo. I ljudi su to prepoznali. Ljudi su to prepoznali i prepoznali su veliki borci. Radio nas, ne znam, jedan hollywoodski glumac svoje vremena kada je došao, Don Dragon Wilson, kojeg sam gledao samo na filmu, ili Jason Statham, to mislim, čovjek se nasmije, gleda, ali moguće da sam s njim danas, ili ne znam, Ray Sefo, danas promotor možda po najbolje svjetske borilačke organizacije gdje se bori naša Ante Delija, PFL-a. Tu je bio već 2-3 puta i održavate s tim ljudima kontakte. Naravno je da im sugerirate zbog čega radimo to. I to je onaj dio priče koji je jako, jako njima zanimljiv, koji oni podržavaju. I ono što smo procijenili i vidjeli temeljem svih referenci, to je raritet u svijetu. Znači, takav dio priče gdje sportaš takvog profila kroz ovakvu organizaciju kao što je Kuća Slave isključivo i jedino rade na humanitarnom, odnosno donatorskom pristupu za udrugu Anđeli u ovom slučaju, nešto je što su oni jako, jako dobro pozdravili. I nama nije samo cilj doći tu govoriti o Anđelima, nama je cilj doći u njihove prostorije, pogledati njihove uvjete, kako rade, štićenike, volontere, sve ostali, istaknuo bi ovom prilikom neumornu Anku Đikić i gospođu Dijanu Aničić također, sve druge, da nekoga sad ne preskočim posebno, ali njih dvije su ono alfa omega. I ti ljudi, kad vidite kako oni rade, koliko oni imaju energije, onda nama drugima ništa nije teško. I onda kad vidimo, dovedemo Semija Šilta, Alistera, Ray Sefa, Ernesta Hosta, sjede s njima, igraju se, ukažemo. Evo, svjedoci smo svaki dan kakve probleme imaju od škverske ambulante do nadalje, nastavim poprati koliko mogu, naravno. I onda imate nekakvu moralnu ljudsku obvezu da jednostavno stanete iza tih ljudi kao najčvršće karike u društvu, borci, jel? Stanete iza njih, borite se za njih i to sad želimo napraviti. Želimo se skupiti tu, želimo, ako gradonačelnik nema sluha ili neki ostale politički čimbenici, i onda ja mislim da će možda ovo dati neki odjek. Nama je nije bit favorizirati taj događaj kao događaj, nego istaknuti priču koja stoji na mjestu, koja se ne razvija, a to je ovo što trebalo je pomoć Anđelima u svakom mogućem pogledu. Naravno, puno je segmenata udruga u društvu koje su zapostavljene, koje nisu kvalitetno vrednovane, ali evo, mi nastavimo svojim obolom dati doprinos Anđelima. Znači, najjači za one najslabije i najpotrebitije. Evo, tako sam ja, na primjer, završila priču prošlogodišnju kad sam zapravo radila ovu temu i nekako mi se ta krilatica urezala u samo pamćenje. Pretpostavljam da je upravo to ono čim se vodite. Je, ali samo jedna mala digresija, oni su najjači. Kad njih vidite, kad vidite kako oni prolaze, kako prolaze njihovi roditelji, kako prolaze svi ti ljudi, ne možete vi ništa reći na to. Moram priznati, jedno od imena smo možda i zaboravili, radi se o Antoniju Plazibatu koji je također podržao, našem borcu, koji je naravno također podržao ovu priču, pa ću zamoliti evo za komentar. Hoće li on biti s nama i ove godine? Ja se nadam da hoće, tim više što će, ja vjerujem da će biti u Splitu, svakako je Antonio već naš član od lani, otvori predlani, veseli me njegov veliki uspjeh koji je napravio. Ovo ga neće pokolebati, ako ste mislili to pitati, on ruke. Antonio je takva glava da ne odustaje. Anton je veliki rođeni šampion. Ono što je on napravio do sada je samo jedan putokaz da on ide prema vrhu i ja uopće ne bojim se za njega.
to je veliki borac, šampion. Evo, ja sam već sada u svim ovim imenima i zaboravila, jesmo li spomenuli koji su ovogodišnji laureati, ako se ne varam, do sada ih je bilo 400 ili više od 400? Ne, do sada je bilo sve ukupno oko 100 i nešto laureata iz 43 države svijeta koji su izabrani temeljem nominacija po tri kriterija, znači da su osvajači kontinentalnih, svjetskih ili olimpijskih medalja u bilo kojem borilačkom sportu. Drugi kriterij je da su to majstori ili oni koji se bave borilačkim sportovima, koji su doprinijeli u razvoju borilačkog sporta u svojim društvenim sredinama tamo gdje žive. I treći, to su javne osobe, glumci, političari, koji su stvarno ostavili dobar utisak na borilačke vještine i pomogli u razvoju borilačke vještina. I po tim kriterijima različite federacije, klubovi, pojedinci nominiraju, šalju nominacije i onda Board of Masters nekoliko tjedana prije samog eventa skuplja sve te nominacije i potvrđuje još jedan put da li ima nekakvih drugih zapreka da se ti ljudi zaberu. Naravno, nama je izuzetna čast. Evo, 10. godina planirali smo da skupimo možda sve laureate na jednom mjestu, što bi bio jedan veliki, veliki događaj i doseg. Međutim, financijskim okvirima to ne možemo napraviti. Dovesti jednog Alistera je također spektakl, jer to je mega zvijezda koja jednostavno, evo, sad je u Japanu, za par dana će biti Tajlandu, dakle čovjek non stop putuje, drži seminare, promijenjuje prehranu, sad drži te kampove o prehrani, o treninzima, o svemu i jednostavno, dajem primjer njega, on je jedan sudionika, dovesti takvog čovjeka, pored svih drugih ovih sudionika, to je dosta zahtjevno. Osim njega, tu su još naš Jozo Čikotić koji je također ušao u kuću slave, da sad izdvajam posebno njihove zasluge, to ćemo na samoj noći Anđela, odnosno Hall of Fame-u, ali evo, Jozo Čikotić, ovako, Christian Hvidberg iz Danske, Barnett iz Engleske, imamo još Predraga Brestovca iz Slovenije. Ali nećemo sad, naravno, ima i dosta. Ko će sada to sve nabrati. Ono što bi ja voljela naglasiti na samom kraju ovog našeg razgovora, to je da zapravo svi mogu sudjelovati i to na način da doniraju direktno udruzi Anđeli donaciju, naravno, evo, tijekom večeri Noći Anđela. Tako je, to je u biti taj jedan raritet ili taj jedna specifičnost samog eventa, što svi sudionici, svi praktikanti i koji dođu na seminar koji je otvorenog tipa, nemaju obveze kotizacija u smislu da sad ne znam kako to već obično biva, ali nego jednostavno zacrtali smo taj cilj, pokazalo se dobro zadnjih par godina, malo je to korona naravno poremetila, ali prošla godina je pokazala da smo na pravom putu, značilo je to njima, a vjerujem da će ove godine biti još puno bolje, pokazali su interes mnogi drugi i koji ne zanima taj dio priče u smislu treniranja. Dakle, da svaki sudionik, kako kampa, tako Noći Anđela, direktno donira na račun koji dobije, znači IBAN broj, žiro račun ili što već, dobije preko online, preko mBankinga i onda to je neka dobra stvar i najtransparentnije, najbolje i nadam se da će biti njima najkorisnije što može u ovom trenutku. Hvala lijepa na ovom razgovoru i evo, veselim se zapravo što ćemo zajedno evo biti ovim dijelom tijekom, naravno, i kampa, ali i Noći Anđela. Hvala lijepa. Hvala vama što ste pozvali. Na ljetnoj pozornici u Gradini, bajkovitom vrtu muzeja Tuskulum, manastirinama, tradicijskoj kući Parači i drugim solinskim ambijentalnim lokacijama, u sklopu Solinskog kulturnog ljeta bit će upriličeno više od 50 događaja. Solinjani njihove goste ovog ljeta zabavljat će između ostalih TBF Goran Karan, Novi Fosili, Ibrica Jusić i Hari Rončević. Program svečanog otvaranja 28. izdanja Solinskog kulturnog ljeta rezerviran je za 7. srpnja, a tradicionalno će koncert održati gradska glazba Zvonimir. Ove godine koncert će biti posvećen 70. obljetnici rođenja i 30. obljetnici smrti Tomislava Ivčića, jednog od najpoznatijih hrvatskih pjevača zabavne glazbe. I kao i svake godine očekuje nas doista pregršt zanimljivih događanja, kako glazbenih koncerata, tako dramskih predstava, predstava za djecu i vjerujem da će kao i svake godine pronaći svaki sugrađanin, svaki dragi gost nešto za sebe. I ovo Solinsko kulturno ljeto događa se u organizaciji javne ustanove u kulturi Zvonimir i turističke zajednice grada Solina i gro tih događanja kao i prethodnih godina bit će upriličen u prekrasnom ambijentu Solinske Gradine, no isto tako određeni broj događanja bit će na drugim
ambijentalnim pozornicama na području grada Solina, kao što je vrt Tuskulum na Manastirinama, gdje će se događati dramske predstave. Određeni broj događanja bit će isto tako i u Gašpinoj mlinici na Gospinu otoku. I što me posebno veseli, uvijek to želim istaknuti, što zadnjih nekoliko godina nastojimo dio programa da se odvija i u rubnim dijelovima grada Solina, prije svega u Vranjicu, Mravincima i Kućinama. A i dio događanja, iako nije u službenom programu Solinskog kulturnog ljeta, bit će i na novourođenom izletištu na Jadu. Glazbeni program festivala donijeće ukupno 25 koncerata do rujna. Ni ovoga puta neće izostati poznata imena hrvatske glazbene scene, pa će tako u Solinu nastupiti Goran Karan, Ibrica Jusić i TBF. Izdvojio bi svakako u glazbenom programu nakon otvaranja ljeta koje je posvećeno Tomislavu Ivčiću. Imamo niz koncerata poput Gorana Karana, Harija Rončevića, TBF-a, Queen Real Tribute Benda, zatim Novih Fosila, odnosno Sanja Marinkove Zec kao oni iz prve postave, tako da zaista u tom programu će, mislim, za svakoga biti ponešto. U Solinu će se izvesti i 9 dramskih programa, između ostalih predstava tvorničke postavke kazališta Morozgva Bijelo, kazališta Ritam Igre, kao i predstava Odakle vi gospođo u izvedbi Ksenije Prohaske i Marijana Nejašmića Banića. A u ovom programu bi svakako spomenuo Kabareza Čubija i dvodnevni međunarodni festival stand-up komedije. Dječji program kao svake godine je bogat, ima dosta lutkarskih predstava, dramskih predstava za djecu, predstavljanja slikovnica, likovnih radionica za njih i tako dalje. U plesnom programu jednu baletnu večer imamo kao i jednu folklornu večer. Tako da evo, zaključno mislim da sva publika koja je u Solinu, a i naši sugrađani će zaista naći nešto po svom guštu. Dodana je ovo vrijednost turističkoj ponudi grada Solina, već sada ističe direktorica Solinske turističke zajednice Jelena Stupalo. Brojke za prvih 6 mjeseci u ovoj godini pokazuju porast u dolascima od 51% i 15% u noćenjima u odnosu na 2022. Postoje naravno kao i u cijeloj Hrvatskoj određene rupe u bookingu, no ja vjerujem da kroz ovih 6 mjeseci kako smo imali porast da će se takav trend i nastaviti, jer se pokazalo i u prošlim godinama da su se te rupe u bookingu popunile sa last minute rezervacijama, a vjerujem što se tiče naših manifestacija i uvjeta boravka turista u gradu da ćemo tu kroz kvalitetan sadržaj u suradnji s našim smještajnim kapacitetima i zajedničkim snagama to i postići. Zadovoljstvo nam je najaviti Solinski ljetni džir u okviru kojeg ćemo držati 3 večeri romantike u Saloni. Dakle, prva večer je Noć gladijatora koja započinje 15. srpnja, potom 28. 7. imamo antičko vjenčanje u vrtu Tusklum, te zatvaramo sa antičkim sajmom 4. 8. na Malom Glorijetu. Također mi je zadovoljstvo najaviti i gastronomske večeri u našim prigradskim naseljima Vranjic, Mravince i Kućine, kao i završnu gastronomsku manifestaciju Solinskog lonca, što su jeli naši stari, koja će se održati 19. kolovoza u Gašpinoj mlinici. Evo, ja koristim priliku naravno najaviti da će službeno otvaranje Solinskog kulturnog ljeta biti sada, ovaj petak 7. u 21:30 sati. Ovaj put će biti posvećeno Tomislavu Ivčiću i njegovim pjesmama, njegovim djelima. I naravno koristim priliku i svoje sugrađane i drage goste iz okolnih gradova, kao i turiste koji se nalaze na ovom području, da dođu i uživaju u Solinskom kulturnom ljetu. Kao i proteklih godina, Solinsko kulturno ljeto priređuje i bogat dječji program, kažu iz organizacije, a više detalja o događajima možete pronaći na službenim stranicama grada Solina, turističke zajednice i javne ustanove u kulturi Zvonimir. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u vijestima televizije Dalmacija. Ostanite s nama, slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!